Dragi moji, veliki pozdrav. Dobrodošli u još jednu emisiju naše male kuhinje. Danas za vas radimo potažu špinata. Za to će nam prije svega biti potrebno panirina, odnosno blendani špinat, domaće bijelo brašno, nešto svježe korijenastog povrća, vanilje za kuhanje i na samom kraju domaći kajmak. Crveni luk. Sasvim malo svježe crvene paprike, odnosno zelene paprike. Same crvene paprike svježe, sječemo na kockice. I sve to lagano stavljamo na zagrijanu masnoću. Povrće povežemo brašnom. I još jednom lagano pržimo sve skupno. Posle kratkog vremena sipamo hladnu vodu. Kratko začinimo. Stavimo nešto suvi začina. I naravno mutilicom sjedinimo sve sastojke. Sada dolazimo u fazu gdje stavljamo blendani špinat. Da bi dobili željenu krem čorbu, sipamo malo vrhnja za kuhanje. Sam potaž lagano serviramo. I na samom kraju još jednom sipamo vrhnje za kuhanje. Stavljam malo suvog kopra. Dragi moji, naša čorba je gotova. Hvala lijepo i do kuhanja.